U studiju Novog dana pozdravljam saborsku zastupnicu Glasa Anku Mrak-Taritaš. Dobro vam jutro. Lijepi pozdrav, dobro jutro. Vidjeli smo žestok start jesenske sezone. Evo, jučer je u intervju predsjednik Hrvatskog sabora rekao da je bilo govora mržnje i nedokazanih optužaba na račun HDZ-a i da je možda, dakle, oporba pogriješila što nije pristala na ove druge opcije da se održi ipak aktualni sat. Mislite li da je tako? Pa ja ne mislim da je tako. Ja mislim da oporba nije pogriješila. Mislim da aktualno prijepodne, što će biti za dva tjedna, dakle 28. rujna, je sasvim u redu. Gospodin Jandroković bi volio da oporba ništa ne pita. Gospodin Jandroković bi recimo volio da su ovi slobodni govori bili onako nekako bez otvaranje teme. Njima je tema INE očito bolna tema i oni to pokušavaju cijelo vrijeme staviti pod tepih, cijelo vrijeme ju maknuti. Meni se čini i uvjerena sam da je slučajno gospodin Jandroković kao predsjednik sabora pristao, a mi smo na proširenoj sjednici predsjedništva ponudili da tu točku na dnevni red, dakle rasprava o situaciji u INA-i na plenarnu sjednicu, nek predlože oni, nek stavi klub HDZ-a, nek dakle predloži bilo ko. Meni se čini da je bilo puno bolje da se je odlučio da ta točka dođe na dnevni red. A zašto dobijemo oporba nije predložila da to uđe u proceduru? Mi smo sada, mi kao oporba smo to predložili, ali mi kad oporba, kad nešto mi predložimo, onda to ide formalno ko zaključak, onda mora jedno vrijeme stajati na dnevnom redu, onda moramo skupiti potpise da bi to stavili na plenarnu sjednicu. I idemo tim redom. Oporba je tražila izvanrednu sjednicu sabora. Naravno, o tome se gospodin Jandroković nije htio ni očitovati. Oporba ima dakle, puno teže dolazi do toga, ali potpisali smo, ide zaključak i on će doći na dnevni red i kad stoji ćemo skupiti potpise. Ono što sam ja uvjerena, a to je INA ne smije otići cijeli problem INA po tepih. O INA se treba sad raspraviti do kraja. E sad, danas je Odbor za gospodarstvo izvješća HERA i HROTE. Očekivano je da će iskomunicirati da su poslovali prema zakonu. Evo i medijima su sve članke ispisali na koji način su funkcionirali i zapravo sva pitanja koja su usmjerena o eventualnoj odgovornosti za ovu mega pljačku ne tiču se samog sustava. Što očekujete danas na odboru? Dakle, ovako nekoliko stvari. Prva stvar, mi govorimo o pljačci od milijardu kuna. Taj milijarda kuna je dosta ovako imaginarna. To vam je proračun grada Splita godišnji. To je proračun grada Rijeke godišnji. Dakle, to je novac koji grad Split koristi za zaposlene, za vrtiće, za infrastrukturu, za sve ostalo. Samo da dobijemo sliku o čemu je riječ. Naravno, nakon što smo mi kao oporba rekli da je to tema svih tema i da ona se treba raspraviti. Ako nešto trebate raspraviti na plenarnoj sjednici, ako trebate dobiti podatke, to je to. HDZ, da bih to maknuo, je rekao da ide na Odbor za gospodarstvo. Ja sam inače i članica Odbora za gospodarstvo, potpredsjednica sam tog odbora i članica tog odbora. Odnos vladajućih oporbe na odboru je 7-4 ili 7-5, dakle, ali apsolutno je vladajući su u prednosti. Mi smo jednu tematsku sjednicu imali na inzistiranje nas oporbenih zastupnika u travnju, gdje smo tražili da znamo kakvo nam je stanje sa zalihama energenata, dakle, kakvo nam je stanje plina, kakvo nam je stanje sa naftom, kakvo nam je stanje sa električnom energijom. Tad nije resorni ministar Ćorić došao, jer uvijek imamo nešto važnije, nikad nije došao na odbor za gospodarstvo kojem je matičan odbor. Poslao je državnog tajnika i podatke koje smo dobili, dobili smo ih lijepo izanalizirano. Sve zajedno je pokazalo da sve je u odličnom stanju, da upotrijebimo ono cveta cveće. Dakle, da, sjećam se sve, da ste bili zadovoljni s jednim odgovorom. Dakle, sve se je pokazalo da je to u odličnom stanju. I vi kad dobijete na papiru to sve zajedno, nemate više argumenata. To što sumnjate da možda podaci baš i nisu do kraja točni ili da tu neko nešto skriva, vi bi morali imati argumente temeljem kojih bi morali reći, ljudi moji, tu nešto ne štima. Vrlo brzo smo već kroz svibanj, lipanj vidjeli da tu nešto ne štima, kad smo vidjeli da se okoli ne puni plinom na način na koji se treba opuniti. Odnosno, da je HEP dobio ozbiljne novce iz proračuna da bi napunio okoli s plinom, da ostale države
država Evropske unije su punile, da mi nismo punili i cijelo vrijeme je taj plinski biznis bio zamagljen. Tad sam na tom odboru ja postavila, na toj sjednici postavila jedno pitanje. Pred 10 godina je proizvodnja plina u Hrvatskoj bila takova da je zadovoljila potrebe svih domaćinstava, odnosno kućanstava. Kroz ovih 10 godina se je to svelo otprilike na 40%. I pitala sam zašto, zbog čega. I onda sam dobila tamo obećanja da će se to pokrenuti, da će to biti, da evo samo što nije. Da se vratim na današnju sjednicu, dakle u 11.30 će biti sjednica, čak je i dakle bit će u onoj maloj vijećnici, to znači dosta će i članova koji dakle i kolegice i kolega koji nisu članovi odbora doći i mislim da je dobro da se dođe. Ali ono što sam imala prilike jučer čuti od gospodina Jandrokovića, što sam čula, slušala danima prije nego što je počela sjednica od gospodina Bačića, da oni pokušavaju to prebaciti na odbor, da rasprava bude na odboru, da se tu raspravi i da uopće na plenarni ne dođe. Kao prvo, mene zanima da li će resorni ministar Filipović doći. Zadaća bi bilo da on dođe i da on daje odgovore na pojedina pitanja. Drugo, dio tih podataka, dobili smo da su dio podataka tajni i zaista temeljem određenih zakona dio podataka su, dio podataka su tajni. Ali, stvar je principa. Ono što sam ja danas sigurna i što mislim da mi trebamo inzistirati dalje, pa bez obzira koliko se kolege iz HDZ-a ljutile, ako je sve u INI kako spada, ako oni ništa ne taje, ako znaju da je sve u redu, pa njihov interes bi trebao biti da se to raspravi na plenarnoj, ali očito nije tako. Očito tu ima svega i svačega. Mi sa INOM imamo kontinuirano se otvara problem INE. Otvori se, bljesne taj trenutak, zatvori se. Sjetite se premijera Plenkovića koji je za jedan Božić važno je rekao da će se INA vratiti u hrvatske ruke. Mi danas imamo situaciju da dio poslovanja INA je tajni, da dio kom se daje po povlaštenim cijenama mi ne znamo i ne znamo koji su kriteriji za povlaštene cijene, da se članovi uprave hrvatski drže da su se svezali da budu članovi uprave i nikako ne žele uzeti, čak ne žele preuzeti ni dio odgovornosti, da ih vlada postavlja, da ih vlada još uvijek nije smijenila. Vidimo da se tu i nadzorni mijenja i da je onda su naknadne pameti. Kad jesi u nadzornom, sve je divno krasno, kad odeš da onda pokažeš da to sve zajedno nema. Cijela priča sa INOM i MOL-om je duboko trula. Sad, vlada ima naravno svoje opravdanja vezano za otkup dionica, druga strana nije pristala, tražilo se i ostavke, naravno. Hrvatski predstavnici nisu pristali, sad da li je pitanje, dakle, osobnog osjećaja neodgovornosti ili možda otpremnine ili nečeg trećega, to ćemo tek vidjeti. Vidimo da je puno toga stvar političkih odluka. Ministar Ćorić je svojedobno, bivši ministar, bio govorio da ne postoji hrvatska nafta, ne postoji hrvatski plin. Dakle, sad vidimo da se može donijeti ovakva odluka i ministar Filipović tvrdi da MOL tu ne može ništa, dakle možemo zaštititi svoje resurse. Je li sad to nekakva odluka za koju, evo, HDZ kaže trebalo bi to i pohvaliti, međutim napadi su nastavljeni? Dakle, logično da su napadi nastavljeni. Dakle, ministar Ćorić je bio ministar jedan dugi period ovog resora. To je bio ministar koji nas je uvjeravao da je jedna opcija. Dolazi drugi ministar koji kaže da je sve moguće. Dakle, nije taj ministar Ćorić, nismo otišao negdje. Taj ministar Ćorić je uvijek tu. Osim toga, odgovornost za resor je odgovornost premijera. Ali, jučer ili prekjučer je bilo u Strasburu ponovo jedno glasanje koje se ticalo Mađarske i bio je dogovor, dakle, i Pučana i socijalista i ALDE grupe da se osudi određeni postupci Mađarske. Sad neću ulaziti što i kako jer je posve druga tema. Znate tko nije glasao o tome? Naši parlamentarci iz HDZ-a.
Dakle, ja uvijek gledam to puno, puno šire. Vezano za cijenu dakle, na benzinskim crpama. Nego vezano je uz osudu Mađarske u smislu demokracije i ostalog. Dakle, put koji Mađarska inače ide u smislu liberalnih demokracija se pokazuje da put koji ne bi trebao biti uzor nikome, najmanje uzor nama. Ali uvijek interesantno da i kad pučani, dio kojeg društva je HDZ, se i odluče na razini svog kluba da osude to, da glasaju, da naši parlamentarci iz redova HDZ-a o tome ne glasaju. Aleksandru Vučiću. Dakle, oni se sigurno, nije to njihova odluka, a da se ne dogovori sa središnjicom u Zagrebu, dakle, da to ne zna premijer Plenković. A iz toga čitam određene politike koje zastupa HDZ. Dakle, priča s sinom nije priča koja je počela jučer. Priča s sinom ne može sigurno jednostavno završiti. Ali ono što sam sigurna, sad, ovo što se otvorilo vezano uz plinski biznis, ne smije se zatvoriti ni u jednom trenutku i mora se raščistiti do kraja. Pa sviđalo se to HDZ-u ili se ne sviđalo. Pa i oni nek priznaju konačno svoju ulogu, svoje greške i sve ostalo. A ovakvo stavljanje problema pod tepih, što oni cijelo vrijeme stavljaju pod tepih, ta vam hrpa pod tepihom nastane velika, krenete, padnete na nos. Dakle, priču s sinom treba otvoriti. Priču s plinskim biznisom treba otvoriti. Ono što znamo, da cijene nisu podivljale, da situacija nije u Europi i svijetu ovakva kakva je, pa mi nikad ne bih doznali za ovog Škugora i za cijelu ovu priču. A koliko je tih Škugora bilo po putu? Koliko njih u ovom trenutku ima, još uvijek ih ima, a oni nisu tamo bili postavljeni zbog svoje stručnosti, zbog svoje sposobnosti, nego zbog političke podobnosti. I politika za to treba odgovarati. Što je s temom radikalizacije u Hrvatskoj? Vidimo da u državnom vrhu, dakle, najviši dužnosnici koji imaju uvid u izvješća SOA-e, imaju različita mišljenja o tome. Predsjednik države smatra da tu nema nikakvih opasnosti militantnih skupina, organizacije. Premijer i predsjednik Sabora smatraju suprotno. Pa ja bih tu povjerovala najviše izvješću SOA-e. Dakle, mi imamo izvješće SOA-e, u kojem izvješću SOA-e jednako tako potvrđuje ono što je predsjednik Milanović otprilike rekao. Ne potvrđuje ono što je premijer Plenković rekao ili ono što je predsjednik Sabora gospodin Jandroković rekao. Ali situaciju mi smo imali, dakle, jedan ozbiljan istup koji je bio ozbiljan, a to je bilo vezano uz Banske dvore. Iza toga imamo ograđen taj prostor gore kod Markove crkve koji se pretvori u parkiralište. Mi imamo tamo ograde, imamo to pretvoreno u parkiralište i ništa nije napravljeno da bi se tamo nešto promijenilo. Iako je tad ministar Božinović rekao da će u brzom roku donijeti neke sigurnosne mjere, ne znam, sustav nekakvih dodatnog nadgledanja i sve. Šta su napravili? Ništa. A temu radikalizacije izvlače van kad žele neku drugu temu staviti po tepih. Ako nije tema radikalizacije bile plinske boce koje smo mi imali na ulicama, ako nisu bili oni šatori ispred ministarstva za vrijeme vlade u kojoj sam ja bila ministrica i koji kad sam trebala ići na sastanke u tu zgradu u kojoj su tad bila dva ministarstva, svaki put tamo kad sam prolazila ne da sam se nelagodno osjećala, imala sam osjećaj da samo što prije prođem ili inače će mi nešto doletiti u leđa. Ja sam to prolazila, ja sam to vidjela. Tad, gdje je bio tad premijer Plenković? Bio je zastupnik u Europskom parlamentu i nije vidio neku radikalizaciju i posjećivao ljude u šatorima. Mi imamo sadašnje potpredsjednike, imamo i bivšu predsjednicu koja je posjećivala te ljude. Prema tome, mi znamo što to je i kako je. A ovdje se samo koristi u trenutku kad želiš neki drugu stvar smanjiti, onda kreneš tim svim zajedno. Ako to imamo, ajde da vidimo što, kako i kako se protiv toga borimo. Ali ja tu najviše vjerujem izvješću SOA-e koje je naglasilo i reklo da to nemamo skupine nego da imamo pojedince. Ali ako smo htjeli riješiti problem, zašto to nismo riješili gore na Markovom trgu, nego imamo parkiralište na Markovom trgu u ovom trenutku?
Na početku ove sezone vidimo ponovno okupljanje, dakle, oporbe oko teme mega pljačke INE. Postoje još neke inicijative, referendum za vraćanje pobačaja u Ustav. To je, znači, dakle, najavila progresivna opozicija da će krenuti. To je, evo, kolegica iz Večernjaka piše da se, odnosno, analizira ili se od toga odustalo. Ja mislim, odnosno nekako sam uvjerenja da od toga se nije odustalo, da će ta tema ponovo doći i da ta tema mora doći. Dakle, mi smo uvijek mislili da se stvari dešavaju negdje drugdje. Ne, ne dešavaju se negdje drugdje, dešavaju se tu. Tu, u Hrvatskoj, u zemlji u kojoj mi živimo. Dakle, kad je se krenulo sve u Americi, onda je rečeno to je bilo u Americi. Ne, taj vjetar iz Amerike je već prije puhao Europu. Mi sad imamo temu Poljske koja evidentira sve trudnice. Dakle, od trenutka kad ste trudnice moraju biti evidentirane. Imamo ovo ljeto otvoreno u Italiji. Jedna stranka koja je rekla da će pokrenuti zabranu pobačaja u Italiji. Italija je tu u našem susjedstvu. A da ne kažem Mađarsku koju već spominjemo u kontekstu MOL-a i zapravo INE i MOL-a, možemo spomenuti i u ovom kontekstu. Oni su donijeli ili odluku da svaka trudnica svaka žena koja se odluči na pravo na izbor i na pobačaj morat će prije toga slušati otkucaje srce fetusa. Dakle, mi to imamo u najbližem susjedstvu, to je prošlo, sve ti granica nema i to je jedna tema koju treba otvoriti i ja sam apsolutno sigurna da treba to vratiti u Ustav. Sva analiza su... To je o važnosti teme, ali u progresivnoj oporbi, dakle, imali ste tu inicijativu, radili se išta po tom pitanju? Mi smo sve sastanke koje smo nakon ljetne stanke imali vezanu u Zinu, ali imat ćemo sastanke i dalje i sigurna sam da to nije zaboravljena tema, nego je tema koja će biti i dalje aktualna i koja mora biti aktualna i koja ne smije biti zaboravljena. Jer ako ju mi zaboravimo i ako ju stavimo u drugi plan, tko je taj koji će ju staviti u prvi plan ako nećemo mi? Pratit ćemo. Hvala vam, gospođo Mrak-Taritaš. Hvala lijepo vama.